Allah je otkonio grije od robova svojih i olakšao im po pitanju mnogih propisa, zbog onog što im dolazi od stanja i opravdanja. Od tih stvari je i post. Oprostio je onome ko pojede nešto u Ramazanu tokom posta i zaborava. Rekao je Allah poslanik sallallahu alihi wasallam, koji zaborava pojede nešto dok posti, neko potpuni svoj post, jer ga je Allah nahranio i napojio. Ko ne bude u stanju da posti, bilo zbog kronične bolesti za koju se ne nada izlječenja, ili zbog starosti i slično, dozvoljeno mu je da ne posti. I za svaki dan koji nije postio, će da nahrani jednog siromaha. ženama koje su u hajzu fasu je naređeno da ne poste. Kada se trudnica ili dojilja boji za svoje zdravlje ili zdravlje djeteta, dozvoljeno joj je da ne posti iz brige prema njoj i njenom djetetu. Dozvoljeno je putniku koji putuje na udaljenost na kojoj se krati namaz da ne posti. I svi oni će napostiti propuštene dane nakon Ramazana. Bolesnik koji ima bolest koja će proći za neko vrijeme, on se može nalaziti u tri situacije. Prvo, da mu nije teško postiti, niti da mu to šteti, on je obavezan da posti. Drugo, da mu je teško postiti, ali mu ne šteti, njemu je pokuđeno da posti, i prekinut će post prihvatajući Allahova olakšanje. Treće, da mu post šteti, takvo mu je zabranjeno da posti.